Koronavirus stigao je i u Hrvatsku. Potvrđen je kod mlađeg muškarca koji ima blaži oblik bolesti. I za sad je dobro. COVID-19 je zarazna bolest i to nova. Priroda zaraznih bolesti je da uvijek idu od jednog čovjeka do drugog. Uzročnik zaraznih bolesti su mikroorganizmi. U ovom slučaju uzročnik COVID-19 je virus koji se zove SARS-CoV-2. To je jedan novi virus koji sa jednog čovjeka na drugog prelazi putem sitnih kapljica koje izlaze iz dišnih puteva. Dakle, ovaj virus je jako zarazan, on se u kratko vrijeme proširio po čitavom svijetu. Bolest izgleda na sljedeći način, dakle to je bolest dišnih puteva. Osnovni simptom je povišena tjelesna temperatura i ona može varirati od 37,3,4 pa do 37,8, 37,9. Dakle, cijeli taj raspon može biti. Čovjek može kašljati i može otežano disati ili čak da mu nedostaje zraka. To su 3 osnovna simptoma. Međutim, kako smo upoznavali virus i kako smo s njim imali sve više iskustva, onda smo vidjeli da on može imati izazivati i druge simptome, znači ta slika bolesti je vrlo šarolika. Tako da su nam sada u ovom trenutku poznati sljedeći tipični simptomi: glavobolja, grlobolja, neko kaže da ga bocka grlo. Mnogi ljudi kažu da imaju začepljen nos ili da im nos curi, znači imaju pojačanu sekreciju iz nosa. Često ljudi kažu da se osjećaju jako slomljeni, imaju bolove u mišićima i u zglobovima, neki kažu kao da ih je pregazilo nešto. U zadnje vrijeme smo vidjeli da ljudi dobivaju proljeve i to čak po više dana da znaju trajati. I još jedan simptom koji se s vremenom pokazao kao dosta tipičan je gubitak osjeta mirisa i okusa. Stožer civilne zaštite Istarske županije od samog početka je koncipiran i uigran već niz godina, gdje su unutra svi relevantni voditelji službi bez obzira na razinu organiziranosti na području Istarske županije. Ljudi koji se dugi niz godina znaju. Koncept samog sustava je da se oslanjamo na žurne službe. I od samoga početka uz punu podršku općina i gradova i županije mi smo počeli upravljati sa krizom na najbolji mogući način. A koji je to bio način? Da smo na temelju ocjena struke, epidemiologa i zdravstvenih djelatnika u stožeru, na temelju njihovih prijedloga određenih mjera, te mjere i donosili i provodili u praksi. Sjajna ekipa epidemiologa je cijelo vrijeme, kao što je to danas radi, rekonstruirala cijelu mrežu virusa. To je vrlo bitno kako bi stavili ljude u samoizolaciju, odredili preventivne mjere, odnosno uhvatili i zadnji kontakt. I takav način rada koji je danonoćni je omogućilo da sve kontakte stavimo pod kontrolu. I druga stvar o kojoj hoću reći, to moram istaknuti, uz dobar sustav koji imamo, pogotovo taj zdravstveni dio, ja ću ih nabrojiti, to su Zavod za javno zdravstvo na čelu sa epidemiolozima, to je Opća bolnica Pula, to je hitna medicinska pomoć, tu su istarski domovi zdravlja i tu je Crveni križ. Taj dio je odradio savršeno taj posao i omogućuje da donosimo odluke, da na vrijeme procjenjujemo i da ih provodimo u praksi. U početku je to bio prisutan strah od nepoznatog uzročnika, to je bila osnovna reakcija ljudska što je bila i prihvatljiva, odnosno razumljiva potpuno ta reakcija. Znači, jedan strah od nepoznatog načina prijenosa i komplikacija, s obzirom da u tom trenutku i klinička slika kod bolesnih je bila dosta teža. U našem susjedstvu smo imali situacije koje su bile značajno teške, klinički veliki broj oboljelih i umrlih osoba. Nakon toga, kako su se stvari razvijale, tu naša interakcija sa ljudima je normalno u ovom poslu koji mi imamo i epidemiolozi. Kontakt je obostran, višekratan i kontinuiran kontakt, tako da tu imamo puno kontakata. Normalno da u svim tim kontaktima s ljudima upoznate, da tako kažem, i lijepu i manje ljepšu stranu ljudskog života i načina ponašanja, ali osnovna intencija je da ljudi na kraju
dok god se ne desi njima nešto ili najbližima njima, smatraju da se to dešava nekom drugom, da je to nešto udaljeno, negdje drugdje se dešava. Prvo se dešavalo u Kini, pa se dešavalo negdje drugdje u Europi, pa se dešavalo u Italiji. Kad je došlo kod nas, onda tu se slika i značajni odnos, normalno i psihološka reakcija ljudi mijenja, tako da sukladno svemu tome se mijenja i ponašanje ljudi. Crveni križ je odradio jedan veliki posao s obzirom na svoju strukturu pokrivanja Istarske županije i inače prirode svoje djelatnosti sa puno volontera. Djelatnost Crvenog križa je pomoći ljudima i oni pomažu ljudima nas u svim mogućim problemima, od neimaštine do zdravstvenog dijela. Tu je sad bio jedan specifikum zdravstvenog dijela koji smo morali odrađivati vezano za pandemiju i Crveni križ se uključivao od upravljanja sa samoizolacijom koju smo uspostavili, karantenom na razini županije, do svih gradova, općina i tako dalje i u raspodjeli pomoći, pogotovo kad je bio takozvani lockdown, kad smo sve zatvorili, preporučali ljudima da ne izlaze iz kuća, onda je tu bila velika uloga Crvenog križa da raznosi pomoć, da obilazi starije i nemoćne ljude, sve one koji nisu mogli izaći i bez toga, bez te pomoći Crvenog križa bi bilo puno teža situacija na području Istarske županije sa populacijom koja nije mogla biti pokretna i ostvarivati svoje potrebe u onakvim uvjetima koji su bili zatvoreni i rigorozni. Eto, uloga Gradskog društva Crvenog križa Poreč je u principu uloga kao i svih društava Crvenog križa Istarske županije, gdje trenutno u ovoj nastaloj situaciji skrbimo o našem stanovništvu kojima treba pomoć. Rekla bih da smo se organizirali nekako u timove, naši volonteri, gdje u principu imamo tim telefonije, jer smo u ovo doba oformili još 2 telefonske linije za pomoć. Isto tako imamo tim koji nam ide po trgovinama, unaprijed dogovorene namirnice idemo pokupiti, isto tako i ljekarnu, gdje onda tim 3 dostavlja kućanstvima prema potrebi. E sad, htjela bih samo istaknuti da u principu potrebe su realne potrebe koje mi imamo na terenu. Ne bi htjeli da Crveni križ ispadne kao nekakva kurirska dostava, jer nažalost se nekad to iskorištava. I jako je važno da kažem da Crveni križ na razini cijele županije ima svoje kriterije, tako da ljudi kojima se pomaže to su staračka i samačka domaćinstva, to su osobe iznad 60 godina, to su naravno osobe koje su i invalidne osobe, bolesne osobe, osobe u samoizolaciji koji naravno nemaju nikoga da im priskoči u pomoć i onda tu nastupa Crveni križ, odvaža im se sve ono što je potrebno. Isto tako Crveni križ ima jednu jako bitnu ulogu, a to je da vodimo odjel za dekontaminaciju vozila hitne medicinske službe, što mislim da je stvarno velika odgovornost i pohvalna naša aktivnost. Naravno, kao i sva naša društva u županiji, uključeno u pomoć građanima s područja Pule i Puljštine, koju mi pokrivamo kao gradsko društvo. Naime, naša pučka kuhinja i dalje radi u gradu Puli, malo smo izmijenili način rada, znači postavili smo zvonce, ljudi pozvone, dobiju kuhani obrok, topli obrok na vratima im se predaje. Paketi, obiteljski paketi kojih imamo isto tako preko 250-300 mjesečno, sad se dižu svakoga dana, dakle javljaju se ljudi koji su u socijalnim radnicama, ljudi koji su trebali biti stalni sezonci, obitelji koje su ostale bez posla, podižu nam se brojke tih paketa vrtoglavo. To dijelimo preko prozora, naravno poštujemo tu neku distancu, zaštitu i pokušavamo ljudima pomoći koliko god možemo. Već od nekog 17.3. od samog početka krize otvorili smo 3 telefona za psihosocijalnu podršku i telefone zapravo za kompletnu podršku o svim informacijama, za mogućnost dostave hrane, lijekova i tako dalje. Na način ljudi nas zovu, naručuju nam, imamo obrasce koje smo napravili, po njima ispisujemo sve što je potrebno.
adrese, lijekove naručujemo, navečer, sutradan ujutro podižemo, nosimo na adrese. Dobili smo jednu veliku donaciju putem e-donacija, obzirom da smo registrirani kao e-primatelji. Na Ministarstvu poljoprivrede dobili smo veliku donaciju svježeg sira, vrhnja i jogurta i to smo gotovo podijelili svim građanima. Tako da trudimo se maksimalno koliko god nam je u mogućnosti u ovim teškim vremenima zapravo pokriti sve potrebe naših ljudi, odslušati ih na telefonima, puno tu starijih ljudi koji su, recimo, djeca im žive negdje daleko vani, oba dvoje su stari, bolesni, ne mogu van, oni plaču nam na telefon i kažu nam da jedino nas imaju u ovom trenutku. To su vam recimo nekakve plaće za ovo što radite, da znate da ste ipak nekome podrška cijelo ovo vrijeme. Najteži trenutak je bio lockdown, kad smo u početku morali sve zatvoriti i kada smo imali smrtne slučajeve. U samom početku to je bio najteži moment jer smo se suočili s nečim što nismo znali kako će dalje ići, na koji način i da li ćemo se uspješno boriti. Znam da smo radili sve, vjerovali smo u sebe, u sustav i tu moram naglasiti veliki doprinos građana Istarske županije. Bez poštivanja mjera građana Istarske županije, uostalom naš sustav ne bi bio ni efikasan. Prema tome, najgore je bilo u tom periodu, ali uz sustav i građane smo prebrodili to i danas smo u jednoj povoljnoj situaciji. Gradsko društvo Crvenog križa Buje je društvo koje pokriva 6 jedinica lokalne samouprave, dakle 3 grada Buje, Umag i Novigrad i općine Bratuljak, Grožnjan i Oprto. Od samog izbijanja pandemije COVID-19 mi smo se organizirali na način da smo digli jedan SOS telefon, naš broj telefona 772 gdje nas građani mogu direktno kontaktirati. To rade naši volonteri u nekakvom razdoblju 10 do 6 sati navečer. Organizirani smo na način da imamo, distribuiramo pakete hrane i osnovnih higijenskih potrepština, lijekove našim sugrađanima u potrebi na području svih tih 6 jedinica lokalne. To rade naši aktivi volontera, koji su raspoređeni po gradovima, obzirom da mi djelujemo, imamo svoje zgrade i u Umagu i u Novigradu, tako i u Bujama. Trenutno je bilo u ovih unutar nekakvih 3 tjedna aktivno ukupno 90-ak volontera koji su raspoređeni po tim jedinicama, koje to rade u pravilu jednom ili 2 puta tjedno. Uz te pozive imamo i poziv psihosocijalne podrške. Naime, imali smo do sada negdje ukupno 28 takvih poziva. To u pravilu rade naši psiholozi, defektolozi i ostalo osoblje koje je bilo do sada zaposleno, još uvijek je zaposleno u dječjim vrtićima, školama, srednjim i osnovnim. U trenutku kad je izbila kriza, mi smo imali prvu preminulu osobu na području Istre i to je iziskivalo dosta takvih poziva, odnosno građani su bili uznemireni, tako da smo morali dosta tih poziva odraditi i nije bilo lakih trenutaka, ali evo naši su volonteri zaista to napravili na najprofesionalniji mogući način. Osim tih nekakvih redovitih aktivnosti koje Crveni križ radi na nivou cijele Istre, mi smo uspostavili kontakte sa našim prijateljima iz susjedne Slovenije i Italije, odnosno imamo suradnju sa Koparskim Crvenim križem i sa Crvenim križem iz Trsta. Dopremamo na državnu granicu lijekove i ostale potrepštine našim sugrađanima koji žive u pograničnom području, Kaštela, Plovanije, Kaldanije, koji su u pravilu osobe starije životne dobi čija su djeca ostala sa druge strane granice, odnosno u Kopru i Izoli. A oni su ovdje ostali sami i potrebni su im lijekovi i slično jer zdravstvenu zaštitu, odnosno liječnika obiteljske medicine imaju u pravilu na području Slovenije i iznimno je teško u ovom trenutku komunicirati, odnosno prelaziti preko granice kako bi preuzeli lijekove, odnosno terapiju koja im je potrebna. Dakle, aktivnosti kojima se bavimo sada trenutno su pružanje pomoći starijim, nemoćnim, odnosno samom stanovništvu na području grada Buzeta i općine Lanišće koje treba pomoć. Nema nikoga, prijatelja, poznanika, rodbinu da bi im mogli uskočiti u vidu dostave hrane na njihovu kućnu adresu ili lijekova.
iz ljekarne. Također pomažemo osobama u samoizolaciji, dakle oni nas zovu ukoliko im je potrebna dostava također hrane, lijekova, a sami se ne mogu kretati, imaju zabranu kretanja. Pružamo pomoć osobama kojima je potrebna psihosocijalna potpora preko obe linije, telefonske linije. Kroz cijelo vrijeme jako puno volontera nam se javilo, i naših redovnih volontera i volontera koji su spremni pomoći potrebitima po terenu. Tako da kroz cijelo ovo vrijeme imamo nekako, profiliralo nam se 17 volontera, s time da nam je 10-ak mladih volontera isključivo na liniji za pružanje psihosocijalne potpore. Ostali volonteri su nam uključeni na podjeli paketa. Kroz cijeli ovaj period ostvarili smo 443 volonterska sata, što je puno. Ma isto tako, ja sam u stvari počela volontiranje, malo po malo, ne znam da li treba pomoć nekome, pa sam išla pomoć, pa sam tako evo došla u taj klub. I evo, ja se osjećam dobro kad nekome mogu pomoći. Znači nekome koje je potrebno da, jer evo, i ti ljudi su nekad bili mladi i ne znam, uvijek se sjećam toga da je moja baka govorila, ja sam nekad bila mlada. Znači, ja ne znam što danas sutra mene čeka i nas, i u stvari osjećam se zadovoljno kad mogu nekome pomoći. I tako da mi je drago kad god me neko zove. To je u stvari duševna hrana. Da. Tako, jednom riječju. To je meni, ne znam, urođeno. Gradsko društvo Crveni križ Rovinj pokriva grad Rovinj i 3 općine, Bale, Žminj i Kanfanar, tako da se naše djelovanje proteže na te 3 jedinice lokalne samouprave. Izorganizirali smo se na način da nam se brojčano jako povećao broj volontera, tako da trenutno nam je aktivno 40 volontera koji nam se mogu doći u ured na poziv u roku pola sata i na njih stvarno možemo računati. Ti volonteri su nam za Uskrs podijelili 300 paketa i to su ih sve dostavljali na kućnu adresu. Ono što isto tako radimo da dostavljamo tople obroke starijim osobama na području općine Bale i Žminj, ali isto tako imamo otvorene 3 telefonske linije za psihosocijalnu pomoć ili možda za narudžbu lijekova i hrane za starije sugrađane. Tako da nam se nedavno javila jedna gospođa koja se vratila iz Italije, koja je propisana samoizolacija od 14 dana. Gospođa ima 2 Stafforda, pa nas je zamolila ukoliko možemo joj pomoći u šetnji. Tako da naši vrijedni volonteri 3 puta na dan šetaju i ta 2 psa. Moram svakako pohvaliti i rovinjske ugostitelje. Jedan rovinjski ugostitelj svaki dan donira 2 obroka za samohranu majku koja je u ovoj situaciji ostala bez posla, a još je živi u podstanarskom stanu. Dobit ćemo isto tako 50 porcija sarme i bečke koje će biti podijeljena svim potrebitim građanima grada Rovinja. Crveni križ Lav nam je velikodušno donirao 93 kg milke čokolade, obzirom da su oni zaprimili jako veliku donaciju. A odlična nam je suradnja i sa Caritasom koji nama, znači oni zaprime donaciju, a mi je kasnije podijelimo svim građanima na području bivše općine Rovinj. Gradsko društvo Crvenog križa Pazin u doba epidemije koronavirusom pomaže svojim korisnicima kojima inače pružamo program pomoći, imamo program pomoći u kući, dostavljamo hranu i lijekove. Morali smo se organizirati tako da gerontodomaćice ne ulaze u kuću, nego da smanjimo broj usluga i pružamo uslugu samo korisnicima kojima nema tko pomoći. Onda dostavljamo isto hranu i lijekove i osobama u potrebi, starijima od 60 godina u samoizolaciji ili koje su bolesne i kojima nema tko pomoći od članova uže obitelji ili prijatelja.
Imamo nekih 20 volontera stalnih, a javilo nam se još 50 osoba koji su voljni pomoći, koji su sada doma. Javili su nam se, mi smo ih svih evidentirali i uključujemo ih aktivnosti prema potrebi. Korisnicima pomaže i pomoćni radnik, znači on im pokosi, donese drva, a to isto rade i gerontodomaćice, osim što ne mogu ići u kuću korisnika. Sad znači nemamo pristup u kuće i to, tako da im samo dostavljamo na kućnom pragu lijekove i špeža i tako da preuzmemo narudžbu ili za drugi put ili se čujemo telefonski. Nalazimo se u dnevnom boravku, ja sam domaćica u dnevnom boravku, znači brinem se za korisnike, voditeljica projekta. U ovoj krizi znači korisnici se ne skupljaju, znači čujemo se telefonski, bilo šta je potrebno, znači ako im nešto prefali, ako baš moramo poći, ali većinom ne treba, ali najviše je ta psihološka podrška. Gradsko društvo Crvenog križa Labin u sve mjere stožera civilne zaštite uključilo se, kao i sva ostala društva, znači prije svega ustanovili smo jednu telefonsku liniju za psihosocijalnu podršku i za narudžbu lijekova i hrane osobama koji su i životne dobi iznad 60 godina, osobama u samoizolaciji i onim osjetljivijim skupinama i da mogu naručivati, da budu sigurni da ostanu doma. I osim toga otvorili smo odnosno organizirali jedan tim za dostavu upravo tih stvari i isto tako za obilazak naših korisnika programa socijalne skrbi. Što se tiče brojnog stanja volontera, javilo se stvarno, ogroman broj ljudi se javio. Za sada smo ih angažirali 40, očito će ostati na toj brojci ako sve bude u redu, a vjerujemo da će sve biti u redu. 16 osoba je u timu telefonije, a ostali su svi sudjelovali u dostavama. Dostave smo izvršavali po čitavoj Labinštini i ljudi su zapravo vrlo zahvalni ne samo na onome što su dobili, nego na samoj gesti pažnje prema njima. Dobar dan, ja sam Predrag Ljuna, volonter u Centru za djecu sa posebnim potrebama Ličije Faraguna i danas sam zajedno sa Crvenim križem, smo u pohodu kamo lijepo dijelimo poklone za štićenike tog centra. A pošto sam ja već volontirao u tom centru, pa sam se tako priključio njima na njihov poziv isto, da to malo razbijemo tu monotoniju i da malo zapjevamo i da malo se ljepše osjećamo u ova šugava vremena. U početku tu je bila normalno velika uloga Crvenog križa i volontera Crvenog križa, odnosno oni koji su djelovali prilikom uspostavljanja naše karantene koja se bavila ljudima koji nisu imali drugačiji smještaj. Druga stvar je tehnički, odnosno dijelom opreme koje su bile potrebne Zavodu za javno zdravstvo i za trijaže korisnika, odnosno pacijenata na ulazu u prostore Zavoda za javno zdravstvo i u Nazorovoj ulici i na svim našim lokacijama u Istarskoj županiji. I ta suradnja kroz nabavku i kupnju opreme i zaštitne opreme i dezinfekcijskih sredstava traje sve ovo vrijeme. Znači, postoji jedna aktivna suradnja koja ni u ovom trenutku nije prestala. Društvo Crvenog križa Istarske županije je u suradnji sa svojih 7 gradskih društava iz Buja, Buzeta, Labina, Pazina, Poreča, Rovinja i Pule tijekom situacije s korona krizom koja nam se dogodila na proljeće uključilo osim svojih djelatnika u rad oko 350 volontera koji su zajedničkim snagama odradili oko 9000 volonterskih sati.
Zajedno s djelatnicima podijelili su oko 30 tona hrane, 2500 litara vode, oko 1500 setova higijene. Odradili su oko 300 posjeta kućanstvima ranjivih skupina. Također odrađeno je oko 605 dostava lijekova i od toga 22 dostave bile su lijekova na relaciji Hrvatska, Slovenija, Italija. Pripremljeno je oko 5000 kuhanih obroka za žurne službe i korisnike, te je postavljeno 11 šatora i 4 gazeba koji su služili za prikupljanje briseva i kao dekontaminacijske stanice. Također u tom periodu primali smo i dosta donacija hrane i higijene. Naši edukatori odradili su edukacije vezane za psihosocijalnu podršku u kriznim situacijama, a također naši liječnici održavali su edukacije za djelatnike i volontere o pravilnom rukovanju sa zaštitnom opremom. Na području Istre otvorena je i karantena. Karantena je otvorena 12. ožujka i vodio ju je jedan djelatnik Društva Crvenog križa Istarske županije i još je tu sudjelovalo u radu 9 voditelja volontera. Negdje u tom periodu od 12.3. pa sve do 19.5. u karanteni je boravilo 85 korisnika i 11 vozača kamiona. U humanitarnoj akciji koja je zatvorena 25. lipnja prikupljeno je 760.222 kune i 54 lipe. I zapravo iz svega ovoga što ste mogli čuti, brojke su stvarno jako velike. Bilo je jako puno aktivnosti i stoga bismo se zahvalili našim djelatnicima, ali svakako onima bez kojih sve to ne bi bilo moguće, a to su naši volonteri. Zato u ime Crvenog križa jedna velika hvala ide njima. Također zahvala ide i našim darivateljima, zatim svim osobama koje su se uključile u našu humanitarnu akciju. I naravno na kraju želimo zahvaliti zdravstvenim djelatnicima, članovima operativnih snaga s kojim je na Istarskoj županiji uspostavljena jedna izvrsna suradnja. Također naravno zahvala mora ići i medijima koji su imali razumijevanja za naš rad, koji su bili tu nam kao podrška, suport, koji su informacije dijelili našoj zajednici i zato jedno veliko hvala svima i evo još jednom na kraju smo dokazali da smo zajedno jači. Mi smo sada u kontaktu s jednim uzročnikom koji nas je možda iznenadio i drugačije se ponašaju, agresivnije nego što su bili uzročnici iz prirode koji su do sad dolazili kod nas, ali to je jedna epizoda u životu koju smatram da treba sada što je moguće bolje odraditi sa što manjim posljedicama i smanjenjem štete i da nadam se vrlo brzo ćemo se vratiti jednom normalnijem, odnosno životu kako smo smatrali da je normalan prije ovoga. Dakle, moramo shvatiti da smo upućeni jedni na druge, da samo jednom solidarnošću, jednim zajedništvom, jednom zajedničkim trudom, jer ova situacija zahtijeva od čovjeka da on uloži svoj trud. Odgovornost je na svima nama. To je ono što je jako važno da svi ljudi shvate. Da samo ono što sad u ovom trenutku jedino možemo je da svojim ponašanjem kočimo virus. Ono što mi radimo ovim osnovnim mjerama, fizička distanca, maska, dezinfekcija ruku, mi bremzamo virus i sprečavamo da on skače s jedne osobe na drugu i da se ne širi broj oboljelih i broj umrlih. To je sve što u ovom trenutku imamo. A to može samo svaka osoba sama napraviti. Ne može niko drugi za nju to napraviti. Dakle, jako važno je da svi razumiju i mladi koji su možda tu i najviše zakinuti za jedan slobodan život, a i svi mi ostali i mala djeca i stari ljudi, da svako mora štititi svoje zdravlje sa svojim ponašanjem, a s time istovremeno štiti i zdravlje drugih oko sebe.